političke i opće kulture, a u državi sve više razjedinjenosti i nezadovoljnih građana ponašanjem političara. To je i mogući treći put te stanje zdravstvenog sustava i sve to analiziram s predsjednikom stranke Demokrata Mirandom Mrsićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro vašim gledateljima. Što se događa zapravo u političkom životu Hrvatske trenutačno? Pa da nema ovog cirkusa u HDZ-u koji će se nastaviti dalje i njihovih unutarstranačkih izbora, moglo bi se reći da se ništa ne dešava specijalno, jer svi očekuju kada će se raspisati izbori za ovu, dakle završavamo parlamentarni ciklus, ide novi ciklus, vjerojatno će biti negdje u 9. mjesecu kako se stvari predviđaju, a ono što se događa je dakle razgovori svih sa svima, pokušaj organiziranja unutar svih lijevih ili desnih blokova političkog spektra. Sve češće su prekidi u Saboru zbog nereda, nepriličnog ponašanja. Jučer su bili zastupnici čak na rubu fizičkog obračuna. Ima li to uopće smisla? Pa nema to smisla, građani to vide i to građani ne odobravaju, ali očito da neki kolege pokušavaju steći neke simpatije građana ili vidljivost na način da izazivaju određene ekscese u Saboru, ali to ne donosi niti njima neke poene, a politiku srozava na još niže grane, jer građani ne misle dobro o političarima, što je nažalost i zasluga ljudi koji su u Saboru, koji su radili ekscese, i ovo što smo u zadnje vrijeme vidjeli stvarno ne služi na čast, od verbalnih sukoba pa skoro i fizičkih sukoba, ali i ovaj dio pretrčavanja iz jednog političkog spektra u drugi, poznati žetončići, to sve nije dovelo do toga da građani imaju veće povjerenje u politiku i političari. Jesu li upravo ti žetončići doveli da se već drugi petak u Saboru neće glasati o raspravljenim točkama i može li to biti zapravo, kao što smo rekli, zbog narušene koalicije s Bandićem na gradskom nivou? Pa to je jedna čvrsta koalicija i tu sada epizoda sa GUP-om u Skupštini grada, u principu jedan igrokaz koji je služio da oporba bude zadovoljna sa time da je nešto uspjela, a de facto su Plenković i Bandić kupili sebi 3 mjeseca mira, jer Plenkoviću to treba s obzirom na unutarstranačke izbore, ne treba mu sada GUP i revolt građana. Tako da je ovo jedna pirova pobjeda oporbe u Skupštini grada, ali znači to nije skidanje rukavice kako najavljuju i jedni i drugi? Da ne, to nije. To je više predstava za građane nego što to stvarno je, jer ta veza je vrlo čvrsta. U Skupštini grada HDZ drži ljestve Milanu Bandiću, a u Saboru je to obrnuto. I ovo neglasanje sada u petak je samo sigurnost HDZ-a da ima dovoljan broj ruku da mu ne padne kvorum, jer to bi bilo recimo politički loše, odnosno ne bi dobro bilo za Plenkovića unutarstranačkim izborima, tako da se unutarstranački izbori u HDZ-u prelamaju u Saboru i vide se jasno i u diskusijama, evo i oko glasanja je vrlo jasno da je to bilo nešto što je HDZ sada napravio da ne bi pokazao da ima nekih nestabilnosti u koaliciji. Koalicija je HDZ-a i Milana Bandića vrlo čvrsta, vezana je raznim stvarima, od zemljišta, od stvari koje država je dala Zagrebu velike novce, prema tome to je vrlo čvrsta veza. Spomenuli ste vezanost Milana Bandića i HDZ-a, na čemu? Na interesnim poslovima ili čemu zapravo? To su interesne, vrlo interesne veze ljudi oko Milana Bandića, jer možda bi Milan Bandić htio otići sa mjesta gradonačelnika, ali očito da mu kumovi i ekipa od njega to ne daju, a da bi mogli provesti sve ono što misle, moraju imati i ulaz u vlast, i zato je Milan Bandić i krenuo prema HDZ-u i Plenkoviću i osigurao mu većinu u Saboru. Vrlo čvrste veze. Ali zanimljivo je da čak i predsjednik Gradske skupštine Prgomet je u nekom trenutku izgubio živce i nije izgledao kao da je sve pod kontrolom. Kada ste u žaru diskusije s jednih i drugih strana, možete u jednom trenutku pokazati malo slabosti i vidjelo se na
kolegi Prgometu koji je liječnik da u tom trenutku je malo izgubio živce, ali se vrlo brzo to smirilo i vrlo brzo su se stvari dogovorili. Tako da ovo sada sa GUP-om je u stvari kupovina mira Plenkovića i Bandića sljedeća 3 mjeseca dok završe unutarstranački izbori, a nakon toga će se opet dogovoriti jer nam idu parlamentarni izbori. Prema tome tada će HDZ imati slobodnije ruke u postupanju, ali ja mislim da će se oni i dogovoriti oko GUP-a i da će i GUP proći u 5. mjesecu. Dobro, kako će onda građani gledati na to ako prosvjeduju protiv tog istog GUP-a, ako se to dogodi? Pa, očito da u Zagrebu se Zagreb budi i da u Zagrebu se formira jedno mišljenje koje je vrlo jasno, a za Milana Bandića vrlo nepovoljno, da je vrijeme da Milan Bandić ode sa mjesta gradonačelnika i to je nešto što će se ostvariti sljedeće godine u 5. mjesecu kad su lokalni izbori. Šta će se dešavati u ovih godinu dana ćemo vidjeti jer parlamentarni izbori su presudni i za Milana Bandića i za HDZ, tako da će vjerojatno se procjenjivati što će biti bolje, ali s obzirom na interese koji su vezani uz GUP i interesni lobby koji je vezani uz GUP, ja mislim da će oni prisiliti i HDZ i Milana Bandića da GUP dođe na dnevni red, bez obzira na cijenu koja bi mogla biti ako se usvoji ovaj GUP. Evo, pola godine prije samih parlamentarnih izbora događaju se razgovori o trećem putu. Jeste li vi dio toga? Hoćete li se zapravo uspjeti dogovoriti i na što konkretno vi računate, na koje birače? Pa, jasno je da u ovim parlamentarnim izborima neće niti jedna vodeća stranka, niti HDZ, niti SDP osvojiti dovoljno broj mjesta u Saboru da samostalno formira vladu i bit će usmjereni na to da se formiraju postizborne koalicije. Međutim, postoji veliki broj stranaka na tom lijevom centru koje, ako se udruže, mogu također postići jedan značajan broj mandata u Saboru i biti izvor promjena, dakle biti nešto što bi trebalo pokazati građanima da je vrijeme da se promijeni način vladanja u Hrvatskoj, da se promijeni smjer Hrvatske, da se smijeni HDZ i da konačno imamo jednu vladu lijevog centra koja će provesti sve one reforme koje bi trebalo provesti, koje već dugo vremena mi guramo ispod tepiha, od reforme zdravstva, od reforme školstva, od reforme teritorijalnog preustroja Hrvatske, od toga da nam treba manji broj saborskih zastupnika, da bi trebali direktno birati saborske zastupnike. Dakle, to su promjene koje bi taj, recimo, treći put trebao osigurati da se provedu i jasno je da je to nešto što većina predsjednika stranaka shvaća s kojima razgovaram i ja se nadam da ćemo postići dogovor i da ćemo vrlo brzo izaći i sa platformom i vrlo brzo izaći i sa tom jednom skupinom koju možemo nazvati treći put, a u stvari su to stranke lijevog centra. Ipak radi se o snažnim pojedincima koji su uglavnom, koji djeluju na lokalnim razinama i koji su vrlo često na suprotstavljenim stranama. Mogu li se ti interesi pomiriti i mogu li se zapravo vrlo često i nekakvi drugi interesi zatomiti da bi to išlo, da bi išli zajedno? Ono što ja cijelo vrijeme i stranka Demokrati koji sam na čelu zastupamo, da trebamo suspregnuti vlastita ega zbog cilja koji hoćemo postići, a cilj je promjena i cilj je da se krene u Hrvatskoj sa nužnim reformama. I to je cilj koji bi trebao biti svima jasan i ja se nadam da ćemo u sljedećih mjesec, 2 dana u ovim intenzivnim razgovorima koje sada vodimo postići zajednički dogovor da izađemo svi na izbore jedinstveno pod jednom kapom sa ciljem da se smijeni HDZ i da se formira vlada lijevog centra ili da se podrži jedna vlada lijevog centra, ovisi o tome kako ćemo se dogovoriti. Evo, prije tjedan dana smo razgovarali o istoj toj temi, samo drugim akterima, bi gospodin Hrebak i gospođa Orešković, i sve izgledalo idilično na početku, dok nije došlo do sredine ili kraja razgovora kada je već zaiskrilo gotovo u nekim različitim mišljenjima. Kako će biti prevladati takve stvari? Pa, ono
vrlo jasno je, dakle, u tim razgovorima smo svi jednaki, nema više jednakih i manje jednaki i u tim razgovorima uvijek treba početi od toga što nam je cilj. A cilj nam je da se Hrvatska usmjeri u drugom pravcu, da krenemo sa reformama koje su bitne u Hrvatskoj, reforma pravosuđa, borba protiv korupcije, jer Hrvatska definitivno je zarobljena sistemskom korupcijom i ako ne krenemo u borbu protiv toga, Hrvatska ne može ići dalje, zato i ne idemo dalje. I teritorijalno preustroj je jedan od izvora korupcije i teritorijalni ustroj Hrvatske. Dakle, sve su to stvari. Građani ne vjeruju u pravosuđe i važno je da i to idemo. I to su te stvari koje nas mogu okupiti, a i sa ciljem da to ostvarimo. Jer ako to ne ostvarimo, onda naša politička zadaća neće biti ispunjena. Nije cilj ući u Sabor, nego je cilj u Saboru zajedno sa svima onima koji žele da se Hrvatska promijeni, formirati jednu vladu lijevo centra i smijeniti HDZ. To je cilj i oko toga cilja bi se trebali svi okupiti. Bez obzira na vlastita ega, veličine i tako dalje, jer ako ostanete ispod 5%, onda vaši glasovi idu velikim strankama, ali opet s druge strane ni to im neće biti dovoljno da se formiraju vlast i onda idemo do onog scenarija da ih guramo, da se napravi velika koalicija u Hrvatskoj između HDZ-a i SDP-a, što ne bi bilo dobro. Gospodine Mrsić, dolazite iz zdravstvenog sustava koji je kronično bolestan već dugo vremena. Može li on i kako ozdraviti, imate li vi neki recept ili lijek za to? Pa to je reforma koja je već, ja mislim da je 10 ili 15 puta pokušana u Hrvatskoj, ako ne i više. I nikad nije uspjela, samo je trošeno sve više i više novca za zdravstveni sustav. Imamo sve manje i manje ljudi u Hrvatskoj, a sve više i više novca se troši. Zato što nijedan ministar zdravlja ne želi provesti reformu, jer nakon toga on po političkom životu će vrlo teško nastaviti dalje živjeti, tako da je i vlada koja provede reformu zdravstva će vrlo teško osvojiti sljedeći mandat, stoga su sve vlade bježale od toga, međutim smo došli u vrijeme kada i u poziciju kada moramo napraviti reformu zdravstva. Ja se zalažem za to da se napravi konsenzus među svih stranaka, koliko nam god teško sjesti za stol, ali mislim da oko zdravstva trebamo sjesti za stol i dogovoriti kako zdravstvo mi želimo u Hrvatskoj i napraviti smjer u kojem pravcu treba tu reformu voditi, bez obzira koja opcija bude na vlasti. Mi trošimo skoro 30 milijardi kuna na zdravstvo. Ministar Beroš će raspolagati sa ogromnim proračunom, najvećim proračunom za zdravstvo od postanka Hrvatske. Ali uz to smo dužni 3 milijarde kuna, više 3 milijarde kuna za lijekove. Sve skupa je negdje skoro 10 milijardi kuna dug u zdravstvu i razlog tome je da je sustav zdravstva je neracionalan i organizacija zdravstva je neracionalna. Od prevelikog broja bolnica koje treba racionalizirati. Koliko imamo? Više od 60 bolnica. I to je najveći generator gubitka u zdravstvenom sustavu. Niti jedna zdravstvena administracija se nije do sada usudila taknuti u to. Od toga da je potrebno napraviti jedinstvenu nabavu. Nama cure novci sa svih strana i plaćamo najveću cijenu lijekova u Europi. Postoji li neka sprega između veledrogerija i bolnica zdravstvenog sustava koje toleriraju toliko kašnjenje u plaćanju zbog više cijene lijekova? To kašnjenje u plaćanju je ugrađeno u veću cijenu lijekova. Neće veledrogerije izgubiti novce, samo kada i taj rok koji su oni ugradili pređe nekakvu granicu, onda se desi ovo što je se desilo prije 2-3 dana, dođe se kod ministra zdravstva, on kaže ja nemam novaca, ode se kod ministra financija, on mora negdje naći nekakve novce i sanirati taj dug. A sve izvire iz organizacije zdravstvenog sustava i neracionalnosti koje imamo tamo. Jedna od reformi koja je vrlo jednostavna za provesti je da se na čelo bolnica stave ljudi koji su ekonomisti, menadžeri i koji će voditi onda bolnice. Nije nužno da doktori budu ravnatelji bolnica. To je jedna reforma koja je vrlo jednostavna, ali niko do sada se nije usudio ju provesti. Druga reforma je da vidimo koliko imamo bolnica i da vidimo koliko nas te bolnice koštaju bez pacijenata, dakle hladni pogon, da vidimo koliko imamo tamo
nezdravstvenog osoblja na krevet. Tako, to su stvari koje se već mogu sada napraviti i već bi bili pravac ka tome koja bolnica bi mogla opstati, a koju bolnicu treba onda transformirati u jedan medicinski centar, da ljudi koji žive na tom području, koji gravitiraju toj bolnici, imaju istu zagarantiranu zdravstvenu zaštitu, ali će biti jeftinije i racionalnije nego što je sada. Zar nije stanje alarmantno ako mi trebamo sad 600 milijuna kuna platiti za lijekove da bi došli na razinu iz 2018. Mi imamo čak i zakon koji kaže da morate platiti sve u roku 60 dana, ali eto, na zdravstvo se to očito ne primjenjuje i... Država je donijela taj zakon. Država je donijela taj zakon, a sama se ne drži tih dogovora. S druge strane imate bolnice koje su sada u županijskom vlasništvu, županije nemaju novaca da se te stvari riješe i saniraju. Recimo, prijedlog Demokrata je da sve bolnice pređu u državno vlasništvo i da onda država menadžerira njihov i organizaciju i sam menadžment, a danas u ovo vrijeme imati bolnica koje duguju i preko 700 dana, imate bolnica koje 90% svog budžeta troše na plaće, pa logično da nemaju onda novaca niti za lijekove, niti za potrošni materijal. I to su te neracionalnosti koje znamo i vidimo već godinama, ali niko se ne usudi to napraviti. Niti vlada u kojoj sam ja bio nije se usudila to dirnuti. A pri tome imamo desetke tisuća ljudi koji nemaju adekvatnu liječničku zaštitu, odnosno zdravstvenu zaštitu, primjerice žene. To se vidi i to će biti još gori, još veći problem jer se ne vidi i ne želi se stvari staviti vrlo jasno da moramo racionalizirati sustav, da ne mogu raditi svi sve i da, evo recimo u Zadru nemamo ginekologa, to je država morala već davno vidjeti da će imati problema i riješiti to na način da je poslala ljude na specijalizaciju. To se ne može riješiti od danas do sutra. Danas do sutra se ne može, jasno se zna koliko kadrova nam fali. Da, liječnici nam odlaze iz Hrvatske. Jedan od razloga, jedan način kako ćemo to riješiti je da im se podignu plaće, ali i da se podignu plaće svima u zdravstvu, ali da bi se podigli plaće moramo racionalizirati sustav. Dakle, ne možemo sada mi trošiti još daljnjih 10 milijardi na zdravstvo, jednostavno nema prostora jer država je onako preskupa. Prema tome, bez racionalizacije zdravstvenog sustava stvari se neće poboljšavati, nego će biti još gore. Koliko god to bilo gorko, koliko to bila kisela jabuka u kojoj će se morati zagristi, ali to je ono što mi u Demokratima, a i ovaj naš treći put zagovara, a to je da želimo da se te stvari provedu, koliko god one bile teške. A provodi se zapravo povećanje trošarina na duhan, alkohol i slatka pića koja bi trebala kao biti za sprečavanje bolesti, zdravstvenih bolesti, a k tome taj novac neće direktno ići u zdravstvo koje je onako došlo, sami ste rekli, 10 milijardi kuna. Da, ministar Marić je našao način kako će popuniti budžet sa ovim rasterećenjima koje je napravio, što je za pohvalu, ali bez da se država pojeftini i da država manje košta, onda ćemo imati to, dakle, da ćemo staviti trošarine na bezalkoholna pića, duhan, dakle ono što nam šteti zdravlju, ali taj dio neće otići na liječenje, komplikacije i sprečavanje, nego će opet otići u budžet. Mi smo inače kao država što se tiče prevencije na vrlo niskim granama i to je nešto što isto tako govori o stanju u zdravstvenom sustavu. Želim vas pitati još jednu nelogičnost za kraj. Treba li bivšem predsjedniku države zapravo ured? Pa to je ostatak još od vremena predsjednika Mesića. Tada je predsjednik države od Tuđmana se transferirao u jednog polupredsjedničkog sustava u ovaj recimo kancelarski sustav sa nekim ovlastima koje predsjednik države ima. Ja mislim da u principu ne treba i da sam ured po sebi nekoga koji je bivši predsjednik, on je završio svoj posao, ali ja shvaćam i posao predsjednika kao i svaki drugi posao koji radite u svom životnom vijeku. Odradite to i odete negdje drugdje, ja mislim da ne treba. Nije li se zapravo
sadašnja bivša predsjednica zalagala upravo za ukidanje takvog ureda bivšem predsjedniku. Da, i on je A ona ukinut, sad to uzima. on je ukinut, ali je opet ostavljeno da je moguće da imate ured 5 godina ili ured imate trajno kao bivši predsjednik ili ga nemate. Mislim da nema nekakvog razloga da bivša predsjednica ima ured i da trošimo novce za to, jer ne znam čemu bi to služilo s obzirom da ona što se tiče onoga kako je radila sada i kako će raditi u buduće nema nikakve koristi za Hrvatsku. Hvala vam, gospodine Mrsić. Hvala vam.